Ja sam Ivan Huklek, borio sam se do 87 kg. Prvu borbu sam imao sa predstavnikom Švicarske, pobijedio tehničkim tušem. Drugu borbu, nažalost, morao predati protiv predstavnika Rusije. Nakon minutu borbe sam se ozlijedio, nakon ulaska u moj zahvat, tako da sam završio turnir sa jednom pobjedom i jednim porazom. Šta reći, eto, jednostavno, kad nemaš sreće, nemaš sreće. Eto, sjećam sam se dobro taj dan. Odradio sam prvu borbu jako dobro sa Švicarcem, bacio 2 zahvata za 4 boda. I drugu borbu s Rusom sam ušao dosta svježe, dobro sam se osjećao, ali jednostavno, eto, protiv nekih stvari se ne možeš boriti, tako da šta je tu, idemo dalje. A što misliš o ostatku konkurencije u tvojoj kategoriji? Kao i uvijek, vrlo jaka kategorija, znači bilo je 35 predstavnika. Na kraju, eto, na posljednju su bila čak 3 Rusa, jedan koji nastupa za Srbiju, 2 Rusa i još jedno 3. mjesto je bilo, tako da mislim da, znači od 4 mjesta 3 medalje Rusa, tako da izrazito jaka konkurencija. Tu su bili 2 Mađara, aktualni europski svjetski prvak koji nisu uzeli medalje uopće, tako da mislim da to sve govori koliko je jaka konkurencija. A kako si se pripremao za ovo natjecanje? Pa poslije svjetskog prvenstva je bila mala pauza, naravno trebalo se dati malo odmora, nakon toga sam počeo raditi na nekim posebnim stvarima, individualnim nekim tehnikama koje sam vidio ovih borbu i pol da su dobro prolazile, da sam dobro napredovao, tako da nemam šta, idem dalje tim istim tokom kojim sam i radio i trenirao i usavršavati one moje najbolje tehnike, jer vidim da to prolazi, da samo to treba ići, tako da korak po korak prema cilju. Dobro, a kako bi opisao sebe kao Hrvača i zapravo svoj nekakav stil hrvanja? Pa dobro pitanje. Pa ja bi sebe opisao kao agresivnog Hrvača koji voli više borbu u stojci nego parteru. Naravno i parter imam neko dizanje suplea, neku ruku u glavu, ali mislim da pretežito tražim one akcije iz stojeće pozicije. Naravno to su i akcije od 4 boda, tako da oduvijek sam bio Hrvač koji je uvijek tražio borbu u stojici, nikad ju nisam izbjegavao, tako da eto i dalje to tražim. Eto, u prvoj borbi se dobro pokazalo, u drugoj sam ušao dobro, taj švedski šulter gdje sam se ozlijedio, ali eto, jednostavno tu nisam mogao ništa učiniti, ali eto, jednostavno mislim da Hrvač koji pretežito voli borbu u stojici. Super. Evo, Olimpijske igre su ove godine. Koja su tvoja mišljenja zapravo o kvalifikacijama sada na europskom? Tako, eto, 2024. godina, olimpijska godina, najbitnija godina za sve sportaše. Prvi kvalifikacijski turnir, odnosno svjetsko prvenstvo je završilo, tako da imamo u 4. i 5. mjesecu kvalifikacijske turnire za igre. Pa gledajte, svakako nije lako se kvalificirati na olimpijske igre i svake kategorije 16 Hrvača, što je, ajmo reći, mala brojka s obzirom da će kao i za Tokio ispasti jako veliki broj vrhunskih sportaša, ali eto, uzeo sam normu za Tokio, tako da vjerujem da mogu i ovdje, naravno, i potrudit ću se da tako i bude. U redu, i evo, kakvi su ti zapravo planovi poslije ovog natjecanja? Pa evo, trenutno zaliječiti ovu ozljedu koju sam zadobio tokom borbe. Sutra evo putujemo već u Poreč na međunarodni kamp gdje će biti 300 Hrvača, tako da pokušati ako ću uspjeti odraditi tamo treninge, ako ću uspjeti zaliječiti ovu ozljedu. Poslije toga idu neki ciklusi priprema, idemo u Dansku, te smo opet u Hrvatskoj veći dio priprema i onda dolazi u stvari Europsko prvenstvo za mjesec dana i kvalifikacijski turniri. U redu, evo za kraj ako imaš neku poruku za gledatelje. Pa eto, mislim da svi gledatelji koji su došli gledati Zagreb Open ove godine zasigurno nisu propustili ovako vrhunsko hrvanje, tako da nadam se da će sljedeće godine biti ovakva konkurencija, ako ne i jača kao i svake godine.